Moje ime je Jure Hrvoje Krašković, imam 26 godina i dolazim iz Zagreba. Posljednje 3 godine radim kao voditelj projekta za brand Reboot i kao organizator i voditelj projekta za sam Reboot Infogamer. Osim toga, posljednje 3 godine radim i kao tehnički producent na projektu Reboot Develop, koji je posljednjih nekoliko godina postala najveća B2B konferencija za proizvođače video igara. U 2018. godini završio sam fakultet u Zaprešiću, specijalistički stručni studij, diplomski projektni menadžment na veleučilištu Baltazar, a osim toga 2018. godine položio sam IPMA certifikat za projektne menadžere Level D. Reboot Infogamer 2018. Powered by 1 postaje jedan od najvećih festivala i sajmova video igara na svijetu. U 2018. na preko 20.000 kvadrata izlagačkog prostora sajam je u 5 dana posjetilo preko 75.000 posjetitelja. Na taj način je Zagrebački velesajam unutar tih 5 dana od 2018. zapravo postao pravi mali grad elektroničke zabave. Iako se Reboot Infogamer kao događaj odvija u 11. mjesecu svake godine, vođenje tog projekta i taj projekt zapravo traje cijelu godinu. Ono što je zanimljivo da organizacijski tim rad na projektu kreće već kako završi prošlogodišnji projekt, tako kreće rad na novom. U 2018. godini sajam je održan u svom najvećem i najraskošnijem izdanju do tada. Veliki fokus je bio stavljen na velike svjetske blockbustere koji su predstavljali veliki svjetski publisheri i proizvođači video igara, no osim toga svoje predstavljanje odradilo i preko 50 malih nezavisnih studija iz regije pa čak i čitave Europe. Osim toga na sajmu se održala i finale najveće regionalne e-sport lige te predstavljanje najvećih regionalnih YouTube zvijezda i superstarova. Osim toga na sajmu je bilo moguće probati i najveće novitete u svijetu gaming hardvera te VR tehnologija. U 2018. godini sajam je organizirao tim Reboota koji redom čine veterani games industrije, odnosno njegovih medija i evenata s jedne strane, a s druge strane naši partneri sa Zagrebačkog velesajma koji su prepoznali Reboot Infogamer kao jedan od svojih najbitnijih događaja te video igre kao jedan od strateških pilara u kojima bi se trebali usmjeriti. U 2018. godini definitivno najbitniji cilj koji je naš projektni tim imao je bilo završiti projekt u 2018. godini uspješno, te se pripremiti adekvatno za 2019. godinu, izvući nekakve ciljeve i pouke koje smo stekli u 2018. te ih onda primijeniti u 2019. godini. Od dugoročnih ciljeva koje je sigurno bitno napomenuti ovdje je da Reboot tim, odnosno projektni tim Reboot Infogamera u nekom duljem razdoblju sigurno želi nastaviti pratiti trend rasta industrije video igara, ali i trend rasta koji vidimo na našem događaju, te u narednih nekoliko godina zaista postati jedan od najrelevantnijih događaja tog tipa u cijelom svijetu. Ono na čemu ćemo nastaviti raditi u narednih nekoliko godina je sigurno jačanje odnosa sa državnim institucijama s kojima nekima već i sad radimo, te prijavljivanja projekta na EU fondove od kojih se nadamo da ćemo uspjeti dobiti nekakvi poticaj. Naravno, namjeravamo nastaviti i uspješno razvijati poslovne odnose sa našim partnerima i izlagačima, kao i izvođačima i svim ostalim stakeholderima koji su prisutni na eventu, a te bismo našim budućim posjetiteljima i onima koji će se sigurno vratiti htjeli nastaviti pružiti najbolji mogući sadržaj, a koji je često i zaista ekskluzivan. Projektni tim Reboota svake godine malim nezavisnim studijima razvojnim za proizvodnju video igara omogućuje besplatno sudjelovanje na Reboot Infogameru, odnosno čak sponzorirano sudjelovanje na Reboot Infogameru. To znači da zapravo ti mali nekakvi nezavisni studiji koji ispunjavaju par osnovnih uvjeta koji trebaju biti ispunjeni za prijavu, dobiju besplatno sudjelovanje na Reboot Infogameru, te tim Reboota još omogući sponzorirano brendiranje njihovog prostora. Na taj način mali nezavisni studiji dobiju šansu po prvi puta prezentirati svoje radove potencijalnim kupcima ili igračima njihovih video igara, a i potencijalnim sponzorima i partnerima. A posebno smo ponosni na činjenicu što ćemo pokušavati s edukacijskim sektorom razviti razne programe za edukaciju mladih u smjeru razvoja video igara. Najveći izazov projekta je dalje činjenica da se ovaj tip događaja održava u regiji u kojoj je još uvijek kupovna moć nešto slabija, te je tržište vrlo limitirano. Te je zbog toga vrlo teško u nekim situacijama napraviti vrlo jasnu i pozitivnu financijsku konstrukciju za cjelokupni projekt. No ono što veseli je činjenica da svake godine bilježimo rast i porast broja posjetitelja, te uživamo sve veću i veću potporu naših partnera i sponzora kojima je ovaj projekt postaje sve važniji i važniji. Posebno smo ponosni na činjenicu da Reboot Infogamer već godinama surađuje sa raznim udrugama i centrima za pomoć djeci, te njihovim štićenicima omogućava
besplatan ulaz na Reboot i Infogamer, a kad već dođu tamo i neke posebne benefite. S obzirom da već nekoliko godina radimo sa raznim brendovima koji možda nisu i nužno vezani za industriju video igara, radi se o nekim potrošačkim brendovima s kojima zaista intenzivno radimo zadnjih nekoliko godina. Njihov prirodni target često i nisu igrači video igara, pa i njima isto tako pomognemo da svoju komunikaciju usmjere baš prema toj publici. S druge strane, našim posjetiteljima već zadnjih 8 godina zapravo pružamo jedan od najekskluzivnijih sadržaja koje je moguće probati na ovim prostorima u svijetu video igara, koji često nekad nije moguće probati više nikad nakon sajma. Ovaj projekt je vođen kombinacijom tradicionalnog i agilnog stila, što u teoriji zapravo i nije često praksa, no međutim ono što je specifično za ovaj projekt je da je on vrlo jasno definiran datumom svake godine. To znači da hijerarhija projekta se zapravo u startu postavlja tradicionalno nekakvim metodama, no međutim u kasnim fazama, odnosno završnim pripremnim fazama prije nego što zapravo sami događaj krene, projektni tim treba primjenjivati jako puno agilnih metoda kako bi se projekt mogao održati do kraja. Teško je izdvojiti neke najbitnije osobine koje je potrebno imati kod vođenja organizacijskog tipa projekta, jer je baš tu zapravo bitno imati dobar presjek svih osobina. Tu govorimo o perspektivnim osobinama, nekakvim međuljudskim, ljudskim, te organizacijskim i strukturalnim. No, ovisno o fazama projekta, neke vještine dolaze više do izražaja. S obzirom da mi ovo nije bila prva godina rada na ovom projektu, već sam bio upoznat sa većinom rizika koji mogu nastati u vođenju ovakvog tipa projekta. No, međutim, naravno ne sa svim. S obzirom na intenzitet situacije u kojima se znamo pronaći moj projektni tim i ja, često je potrebno adekvatno i vrlo brzo reagirati na određene potencijalne rizike i probleme, no međutim tu je najbitnije ostati fokusirani na krajnji cilj projekta. Dodatan doprinos dobivaju i svi članovi projektnog tima, kako sa strane Reboota, tako i sa strane naših partnera sa Zagrebačkog Velesajma, jer se radi o zaista jednom zanimljivom projektu sa zanimljivom kulminacijom na samom događaju Reboot i Infogamer, tako da svi mi zapravo dobijemo jedan jako dobar set znanja i vještina, a i nekakav insight u industriji video igara svake godine. I najbitniji segment koji bi volio istaknuti kod nošenja sa rizicima na ovakvom tipu projekta je upravo kvalitetan projektni tim koji sam imao u sebe dok sam radio na ovom projektu, bez kojeg ovo sve ne bi bilo moguće, i naravno moj mentor i direktor i vlasnik projekta koji mi je bio uvijek podrška kad god je trebalo.